Štovani gospodine predsjedniče Sabora, kolegica Jelaš, vi ste ponovo počeli pričati istu priču, nastavili se na ministra. Ministru nisam htio, jer ministru je na neki način dužnost da brani i propagira svoju politiku, ali mi smo saborski zastupnici, trebamo govoriti istinu. Na ministrima je dopušteno da malo idu lijevo ili desno. Istina je da tijekom pretvorbe privatizacije bilo pljačke, po mom mišljenju, istina je da je u vezi s time porastao broj invalida, da su poslani neki ljudi samo da se očisti prostor za prodaju tih tvornica, ali istina je, kolegice, sljedeće. Prije pretvorbe i privatizacije, prije privatizacije, zahvaljujući propasti socijalističke ekonomije ili gospodarstva, nastala je velika nezaposlenost. I tijekom same prve godine bilo je stotine tisuća nezaposlenih kao višak radne strane zbog propasti socijalističkog gospodarstva. Primjer u Splitu. Jugoplastika, 13,5 tisuća nezaposlenih, ona je propala prije pretvorbe i privatizacije. Najprije propala, a onda se na neki način privatizirala. I to znate kada? Za vrijeme Račanove vlade. Marin dobro zna, nema tu. Račanova vlada je lagumirale te pogone Jugoplastike. Jugovinil je propao prije nego je privatiziran. Trebamo reći istinu. Na ovu, i onda je država bilo jeftinije normalno platiti to posla u mirovinu nego stotine tisuća ljudi držati po ulicama nezaposleno. Onda se je nadovezalo taj pretvorba i privatizacija, onda se je nadovezalo domovinski rat, invalidi vezani uz to, uz domovinski rat, i to je to. A stalno konotirate kada je pljačka za vrijeme privatizacije bila HDZ-ova. Kolegice Jelaš, neki dan je, prije jedno mjesec dana, objavio jedan list, znaš da je jedno 250 kapitalista najbogatiji. Nijedan nije iz HDZ-a. Hvala. Svi su članovi bili Saveza komunista. Hvala lijepa. A ono što niste tamo, to ste nama poslali u HDZ, vaše sekretare. Ukrali ste na revoluciju. Hvala lijepa. Hvala lijepa. HDZ sirotinja je ostala siromašna ili pod zemljom, pod bojištima, a vaši su poštovani komunistički direktori uzeli cijelu državu. Hvala vam lijepa, poštovana zastupniče. Odgovor na repliku, poštovana zastupnica Nadica Jelaš. A što da vam kažem, kolega Marasoviću? Vi ste ovako vrlo simpatičan saborski zastupnik.